Ivica Puljak i Viktorija Knežević u Dubrovniku komentirali izmjene kaznenog zakona i iznijeli niz kritika na račun HDZ-a, tvrde kako vladajuća stranka želi ozakoniti strah i kontrolu društva. Mato Franković komentirao navode koalicijskih partnera vezano za zabranu novih apartmana u povijesnoj jezgri grada, poručio kako je siguran da će dobiti jednoglasnu podršku gradskih vijećnika. Obišli smo radove na sanaciji hidrotehničkog tunela ispod Srđa, vodovod prvi put javnosti predstavio saniranu vodnu komoru. Poštovani gledatelji, dobar večer, pratite Tjednik. Ivica Puljak i Viktorija Knežević na konferenciji za medije u Dubrovniku komentirali su izmjene kaznenog zakona te jasno poručili kako HDZ želi ozakoniti strah i kontrolu društva. Smatraju kako HDZ izmjenama ovog zakona želi dovršiti izgradnju svoje partijske države i potpuno zaključati Hrvatsku. Puljak naglašava kako se pretvaramo u državu gdje postoje dvije vrste građana. Oni koji smiju sve i oni koji ne smiju ništa. Predložene izmjene kaznenog zakona kao i izbor glavnog državnog odvjetnika teme su u kojima su na konferenciji za medije govorili predsjednik stranke Centar Ivica Puljak i kandidatkinja za gradonačelnicu grada Dubrovnika Viktorija Knežević. Već na samom početku Puljak je istaknuo kako je HDZ od Hrvatske stvorio državu u kojoj se ljudi boje. A što je najtužnije, boje se s razlogom jer HDZ upravlja strahom, ucjenama i prijetnjem ljudima. A nakon ovog promjena kaznenog zakona ljudi će se bojati još i više. Bojat će se čak i prijaviti korupciju i boriti protiv korupcije. Ovo je jedan od zadnjih koraka kroz koje HDZ želi stvoriti državu skrojenu samo za njih. Državu u kojoj postoje dvije skupine ljudi, jedni kojima je sve dopušteno, jednima koji nije ništa dopušteno. Ovo je država u kojoj postoji dakle jedna povlaštena kasta ljudi, a na kraju ono čega se građani Hrvatske se zaista boje, a čega se Plenković boji jedino je da neko ne ugrozi njegove europske ambicije. Dodao je i kako ništa drugo ne preostaje nego europskim institucijama prijaviti izmjene kaznenog zakona. Da je barem upozorimo na kakvog čovjeka mi ovdje imamo za predsjednika vlade. I ako se dogodi da na sljedećim izborima HDZ pobjedi, onda će to zaista biti jedna od posljednjih koraka da od Hrvatske se stvori jedna država koja nije moderna država i koja nije država kakva bi trebala biti država kojoj mi svi zajedno težimo. Knežević je dodala i kako predložene izmjene kaznenog zakona imaju puno širi spektar negativnih utjecaja, a ne samo na medijske slobode i prava o čemu se u zadnje vrijeme govori. Zatim je dodatno na primjeru pojasnila što to znači. Recimo na primjer da mene neko prebije ili vas neko prebije. Taj čin igrom slučaja bude zabilježen na nekoj kameri ili netko to slučajno snimi, ja ili vi koji smo žrtve tog kaznenog djela to prijavimo policiji i državnom odvjetništvu, međutim nakon nekog vremena vidimo da oni to zataškavaju. Što mi sad radimo? Uzmemo te dokaze, pozovemo novinare kao što ste danas došli vi ovdje i objavimo, kažemo evo vidite što nam se dogodilo. Žrtva smo tog kaznenog djela, dokazi postoje, policija i državno odvjetništvo zataškavaju to, ne provode kazneni program kako bi trebalo. Ako stupi na snagu ovaj zakon koji planira HDZ, to više neće biti moguće. Dakle, ove izmjene zakona se ne tiču samo vas, novinara, tiču se svakoga poštenog čovjeka. Jer običnom čovjeku najčešće su novinari i mediji ona posljednja linija obrane. Istaknula je kako je upravo obraćanje građana novinarima kada institucije zakažu dokaz kako se kriminal pod visokim pokroviteljstvom HDZ-a najviše boji novinara. Oni se ne boje onih institucija koji bi trebali njih progoniti, nego se boje novinari i boje se javnosti koju vi prenosite sve te informacije. Osvrnula se i na izbor državnog odvjetnika. Zapravo najvažnije što vidimo iz ove situacije je da je HDZ toliko uništio tu instituciju, toliko je devastirao da se niti jedan istaknuti stručnjak iz područja kaznenog prava i osoba koja uživa kredibilitet nije niti pokušala javiti za ovaj natječaj, nego se javljaju ljudi bitno drugačijih biografija koji ili nemaju stručnog znanja iz područja kaznenog prava ili nemaju nekoga kredibiliteta javnoga.
Za kraj je poručila i da ako se nastavi sve ono što je HDZ naumio, na taj će se način samo ozakoniti kriminal pod njihovim visokim pokroviteljstvom, te time onemogućiti svima da se u ovoj zemlji na neki način pristojno živi. Najave gradonačelnika Mata Frankovića o zabrani otvaranja novih apartmana u povijesnoj jezgri grada koja bi trebala stupiti na snagu za 2 mjeseca nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Zanimalo nas je što o svemu kaže struka. Poručuju kako bi umjesto zabrane bilo bolje uvesti nove kategorije, to jest kriterije, kako bi se cjelokupna kvaliteta smještaja u Dubrovniku digla na višu razinu. Za 2 do 3 mjeseca na snagu bi trebala stupiti odluka o zabrani otvaranja novih apartmana na području povijesne jezgre do kraja godine i u ostatku grada. Od prvog spomena zabrana iznajmljivači su jasno rekli kako na to ne gledaju blagonaklono, a sad su taj stav i ponovili. To je stvarno odluka s kojom se čisto zabranjuje i ja nikad nisam za to da sad odmah ukidamo. Možemo donijeti neke parametre po kojima možemo raditi rekategorizaciju, pa neke postojeće smještaje koji ne udovoljavaju. Možemo staviti neke nove parametre jer ovi parametri koji su trenutno sad u kategorizacijama su možda malo zastarjeli, pa negdje traže telefonsku liniju, ne znam, i blokić i papir i tapitić kraj kreveta, što je stvarno bespotrebno, a ne stavljaju, na primjer, smart TV, ove aparate za kavu i sve ono što bi danas jedan prosječni apartman trebao imati za zadovolje 3 zvjezdice, da ne govorimo 4-5. Sukladno starim pravilima kategorizacije, kvadratura smještaja jedna je od bitnih stavki, no Grkeš kaže kako ima dosta smještaja sa tek 2 zvjezdice, no sa visokim ocjenama na portalima. Iznijela je i zanimljiv prijedlog. Možda bi i te ocjene sa online portala trebalo unijeti kao jedan dio rekategorizacije, pa da se maknu onda oni loši. Mada tržište to samo radi. Jako malo gosta će rezervirati apartman koji je ocjenjen sa, ne znam, 5.2, pored onoga koji ima ocjenu 9.9. Podsjetila je kako bi mogao nastati veliki problem s ljudima koji su kupili nekretninu i preuređuju je za sezonu predama, sad će im propasti uloženi novci, a posljedice bi mogle biti i veće. Pada vrijednost nekretnina preko noći, znači od te odluke, nešto što je koštalo, sad ću bubno cifru, 1 milijun eura, više neće košta 1 milijun eura, jer neće više moći ići u službu donošenja novog profita kroz iznajmljivanje. Ja isto tako razumijem da i super mi je ovo što su dali stanove mladima u gradu kako bi se vratio tim socijalnima, ali isto tako s druge strane, već sam rekla, ja sam možda radikalna, ali u Dubrovniku socijalni slučajevi mogu biti jedino ako je neko, nažalost, bolestan. Zdravi ljudi mogu naći posao. Među iznajmljivačima trenutačno vlada kaos i strah jer je neizvjesno što će biti s ovom odlukom, a pripreme za sezonu već su u tijeku, ističe Grkeš. Ne znamo kako ćemo postaviti cijene. Ako neće biti novih objekata, znači da će našim postojećima rasti cijena. Što realno, ja bih u nekom idealnom slučaju trebala biti za ovu odluku, jer meni se zaustavlja tržište, ja ću više osobno zaraditi. Ali gubimo neke mlade ljude, ja sam krenula u ovaj posao prije 12 godina, imamo ljude koji tek sad kreću u ovaj posao, znači oni mene neće moći biti konkurencija, ja bi trebala biti sretna, ali nisam jer konkurencija nas čini boljima. Treba sve to vidjeti, raspitati, ali isto tako ima dosta ljudi koji se bune, a zaštićeni su stanari. Vlasnica turističke agencije smatra da je u cijeloj priči previše nejasnoća koje bi se trebale razriješiti prije donošenja bilo kakve odluke. Podsjetimo, odvjetnica Viktorija Knežević ranije iznijela stav kako smatra da je odluka gradonačelnika nezakonita, ali i da se logistički teško može realizirati u roku od 2 mjeseca. A iako je struka rekla svoje o gradonačelnikovoj najavi zabrane apartmana, odluku će u konačnici ipak donijeti politika. Točnije HDZ i koalicijski partneri, službeni i neslužbeni. Ako je suditi prema situaciji danas, Mato Franković nema većinu u gradskom vijeću jer iz Dustre i DDS-a za naše kamere kažu kako nisu za izričite zabrane, pogotovo one koje se događaju gotovo pa preko noći. HDZ u gradskom vijeću ima 5 gradskih vijećnika, tu je i HSU-ova Olga Murat i Krešimir Marković iz Hrvatskih suverenista, a 7 glasova i dalje nije dovoljno za većinu koja je Matu Frankoviću potrebna ukoliko želi uvesti zabranu otvaranja novih apartmana. Dustra je HDZ-ov službeni partner, no čelnik te stranke otvoreno kaže kako nije suglasan s uvođenjem zabrana.
Pa ja bih volio da se napravi jedan cjeloviti program za područje cijelog grada, da je nešto što je šupa, na primjer, a postalo međuvremeno apartman, da se vrati u izvorno stanje, da to više ne može biti apartman. Isto tako, ne znam, skladište koje je postalo hostel ili nešto slično, da se vrati u izvorno stanje i postane skladište kako je bilo prije, ili graže koje su isto tako preko noći postale apartmane, da se vrati u izvorno stanje. To bi po meni bila nekakva pojačavanje kvalitete samog privatnog smještaja, a ne nešto što možda u budućnosti će se otvoriti i na dobroj lokaciji i ima sve nekakve potvrde da bi se moglo iznajmljivati, biti u svrhu iznajmljivanja. To sad ukinemo zato što odlučili smo da ih je previše ili da više ne bi trebali biti. Model kakav je gradonačelnik javno predložio u javljanju za Novu TV očito nema podršku čak ni koalicijskih partnera. Mi još nismo ni pričali o tome, ono što sam ja pročitao u javnosti tiče se samo povijesne jezgre, ne općenito grada. Ono što ja volim reći samo da mi smo mi grad koji živi isključivo od turizma, od jednog privatnog iznajmljivača. Najprije živi avio kompanija koja će dovesti njegove goste. Nakon toga žive taksisti koji će ih s aerodroma dovesti do tih apartmana. Žive restorani, kafići gdje će popiti kavu ili pojesti objed. Dosta je smjelo reći, ne znam, treba možda nekoga ukinuti ili zabraniti u budućnosti. Sa zabranom bez kompromisa nije suglasan i takozvani tihi partner HDZ-a DDS. To je jedno vrlo osjetljivo pitanje koje treba temeljito izučiti. Ovo što se dogodilo sa procesom apartmanizacije, apsolutno se mora zaustaviti. Na koji način, ja sad ne mogu reći. Međutim, da mi danas imamo u garažama poslovne prostore, a u građevinskim dozvolama su bile garaže, da mi danas imamo apartmane u tim raznim garažama, to nije u redu. Da u stambenim zgradama, gdje su stanari i su građene stambene zgrade, da su apartmani, da se tu tokom dana pojavljuje dvoje, troje, koje kakvi ljudi, to apsolutno treba izregulirati. E sad, moram biti iskren, nisam do kraja informiran o detaljima toga, sigurno ćemo o tome razgovarati. Vičan ističe kako je teško reći je li ili nije suglasan s nekom odlukom prije nego ju je uopće vidio. Sad da ja vama kažem, potpuno se slažem s nečim što nisam vidio, ne mogu reći, ali da je to jedno područje koje treba urediti, tu apsolutno podržavam gradonačelnika. Ja ne sumnjam u dobronamjernost njegove ideje, ali postoje ljudi, moramo mi, ja sam i do sada bio protiv toga da na jednoj adresi gdje ima 10 apartmana i nisu tu ljudi prijavljeni i to je radi PDV-a, izbjegavanja obaveza, podijeljeno na 3 zemljivača. Mislim, tu ima stvari koje se moraju urediti, tu nema spora, ali nisam zato da se preko noći kaže, sad više neće biti ništa. Uvijek mora biti nešto, samo to nešto mora biti uljuđeno, regulirano, civilizirano i tako dalje. Čini se kako su i struka i koalicijski partneri zapravo suglasni kako zabrana kakva je za sad predložena ne dolazi u obzir. Na potezu je gradonačelnik. U međuvremenu su iz gradske uprave objavili informaciju kako se u povijesnoj jezgri nalaze 3352 kreveta ako se gleda privatni smještaj, objekte kojima upravljaju obrti, ali i pomoćne ležaje. Ako se tu zbroji nekomercijalni smještaj i hotelski kreveti, onda je brojka na skoro 4000. A nakon što je struka rekla svoje, ali i koalicijski partneri, Franković je na temu sprječavanja rasta broja apartmana u povijesnoj jezgri rekao kako to nije zabrana, već samo regulacija. Istaknuo je i kako je uvjeren da će dobiti jednoglasnu podršku gradskog vijeća, ali i kako će postupiti točno onako kako struka kaže. Najavljene mjere po pitanju ograničenja broja apartmana i dalje u fokusu javnosti, nakon što je gradonačelnik Mato Franković ranije ovog tjedna najavio sljedeće. Što to znači? Unutar zidina za 2-3 mjeseca nitko neće moći dobiti dozvolu za novi apartman. Točno tako, da. Nekoliko dana kasnije ipak je ublažio retoriku. Vrlo često se govori termin, pa i meni nekad promakne, pa rečem zabrana. Dakle, mi ne govorimo o zabranama, govorimo o regulaciji. Dakle, zabraniti u potpunosti jednu djelatnost i onemogućiti da se ona više uopće događa. A regulirati je omogućiti da se događa pod određenim uvjetima. Franković ističe kako je u svemu ključna studija nosivog kapaciteta koja će onda pokazati može li se u nekom dijelu grada više otvarati apartmana ili ne.
Takav bi dokument pokazao optimalan broj ležajeva po dijelu grada. Studija još nije gotova. Mi draft studije već i imamo, ali vidjet ćete da smo mi zapravo daleko iznad onog prihvatljivog. Odluka o nosivim kapacitetima donosila bi se odvojeno za svaki dio grada, istaknuo je gradonačelnik. Jer u konačnici negdje je previše, negdje je premalo. Negdje će omogućiti novi život, a negdje će uništiti, odnosno derogirati novi život. Dakle, neće se regulacija apartmana, novih soba, novih ležajeva svugdje na jednaki način tretirati, niti će ona imati svugdje na jednaki način ekonomski efekt. Franković odluku svakako politički ne može donijeti bez podrške koalicijskih partnera koji su za Dnevnik ranije ovog tjedna jasno rekli kako nisu za zabrane. Franković njihove navode opisuje kao korektne jer su rekli da odluku još nisu vidjeli ni pročitali, a prilično je samouvjeren kad je riječ o podršci u gradskom vijeću. Ja sam u javnom prostoru izrekao svoju namjeru. U konačnici gradsko vijeće će donijeti neku odluku koja će onda biti obvezujuća. Može biti ovakva ili onakva, ali siguran sam kada svi vijećnici, bez obzira iz koje političke opcije budu dolazili, kada im se prezentira cjelokupna studija, kada im se prezentira analiza, njeni benefiti, odnosno njene mane, ja sam duboko uvjeren da će gradsko vijeće grada Dubrovnika u tom trenutku donijeti jednoglasnu odluku, jer će znati kako će grad, odnosno povijesna jezgra, izgledati za 5, 10 ili 15 godina. Dio građana pohrlio je što prije registrirati svoje apartmane, no gradonačelnik u tome ne vidi problem i kaže kako je to njihovo zakonsko pravo, te inzistira na tvrdnji kako je riječ o regulaciji, a ne zabrani. Nitko nije, pa nitko ne govori o izričitim zabranama, mi govorimo o reguliranju. Jel ne možete put to pojasniti? Ako ja dođem, želim otvoriti apartman za 4 mjeseca, a to neću moći jer je stupila na snagu zabrana. Ili ako gradsko vijeće grada Dubrovnika donese odluku o prihvatnom kapacitetu broja smještajnih jedinica u povijesnoj jezgri i vi kojim slučajem podnesete zahtjev za novi apartman, a u prihvatnom kapacitetu nema više mjesta, onda vi ne možete dobiti novi apartman. Procedura bi sad trebala biti sljedeća. Kad odluka izađe na vidjelo, slijedi javno savjetovanje u kojem mogu sudjelovati svi građani, a onda bi to išlo pred gradske vijećnike. Kako će vijećnici tada disati, svakako treba vidjeti, jer za naše su kamere istaknuli jasan stav da zabrana otvaranja novih apartmana nije pravi smjer kojim se treba ići. Lapadska obala u petak je otvorena za promet, a prvi koji je vozilom prošao bio je sin zapovjednika obrane Dubrovnika u Domovinskom ratu generala Nojka Marinovića, po kojem će obala i nositi ime. Prometovanje ovim dijelom grada odvijat će se dvosmjernim režimom, a iz grada Dubrovnika navode kako je rekonstrukcija i proširenje Lapadske obale kapitalna investicija i najveće ulaganje u prometnu infrastrukturu užeg centra grada u posljednjih 50 godina. Inače, projekt je financiran europskim i nacionalnim sredstvima, a često je dolazio u fokus javnosti zbog raznoraznih problema. Projekt još uvijek nije u potpunosti završen i radovi će se odvijati u tjednima pred nama. Podsjetimo još kako ju je početkom siječnja obišao premijer Andrej Plenković, a odmah nakon njegove šetnje zatvorili su je za promet sve do petka zbog uklanjanja određenih nedostataka, ali zbog toga što je izvođač radova oštetio glavnu vodoopskrbnu cijev. A još uvijek se nisu riješili problemi s bukom za dom za starije u Gružu. Gradonačelnik Mato Franković daje nove rokove, a osim na taj projekt osvrnuo se i na onaj kod bolnice. Opet novi rokovi za dom za starije Raguza u Gružu, nakon što su propale najave kako bi još za Božić 2022. u domu mogli biti korisnici, čini se kako sagi još uvijek nije kraj. Nakon problema sa protupožarnim mjerama ostali su još oni zbog buke. Ostali smo 7 decibela iznad, tako da smo angažirali stručnjake iz Slovenije koji bi do kraja ovog mjeseca trebali ugraditi posebne umanjivače buke, gdje bi se onda oni garantiraju za nekih 12 decibela smanjila buka, dakle pali bi znatno ispod one razine koja je bitna.
Franković je rekao kako bi se ovog tjedna trebali raspisati natječaj za zaposlenike doma koji još nije otvorio svoja vrata. Imamo, ja bih rekao, jedan pristojan broj zainteresiranih medicinskih djelatnika koji su voljni preći raditi u ustanovu. Zašto govorim o prelasku u rad? Zato što se iz ustanove u ustanovu te vrste može preći i bez otvorenog natječaja, odnosno može se kao i u državnim službama prelaziti sporazumom dvije sporazumne strane. Idućeg bi se tjedna sukladno najavama iz grada trebao raspisati i natječaj za ravnateljicu, jer Maja Bender trenutačno je vršiteljica dužnosti. Kad je riječ o domu ispod bolnice, Franković je rekao kako je grad poslao troškovnik i postupak nabave na provjerena, što je obvezan zbog EU sredstava koji bi se u tom projektu koristili. Mi se nadamo i vjerujemo da bi u idućih 15-20 dana resorno ministarstvo rada navedeno ex ante provjeru odobrilo i onda krećemo s postupkom nabave. Postupak nabave ide prvo javno savjetovanje, pa nakon, obzirom da se radi o visokoj vrijednosti 20 milijuna eura, nakon javnog savjetovanja ide sam postupak nabave, pa nakon postupka nabave ide odabir najpovoljnijeg ponuditelja. Zbog postupka žalbe koji bi slijedio nakon svega navedenoga, gradonačelnik smatra da radovi ne mogu početi prije 1. listopada. Potrebno je i prije svega toga riješiti financijsku konstrukciju, a Frankovićeva je ideja sljedeća. S obzirom da smo mi dobili nešto manje od 6 milijuna eura sredstava bespovratnih, međutim ukupno prihvatljivi troškovi su 12 milijuna eura, dakle mi se možemo zadužiti u banci za preostali iznos do maksimalno prihvatljivih sredstava bez kreditnog zaduženja. Za jedinicu lokalne samouprave, što ćemo i napraviti, dobili smo ponudu banke koja je dobra, sada čekamo odobrenje Ministarstva financija za navedeno i onda nakon toga sva preostala sredstva će biti osigurana, dakle ukupno 12 milijuna ćemo imati iz dva ova različita izvora. Ostatak još 8 milijuna eura koji bi nedostajali dodali bi se iz proračuna grada Dubrovnika. U sklopu projekta aglomeracije Dubrovnik, vodovod je javnosti prvi put predstavio saniranu vodnu komoru u hidrotehničkom tunelu ispod Srđa. U obilasku su bile i naše kamere, a kako to zapravo izgleda donosimo u minutama koje slijede. Tijekom obilaska radova na sanaciji hidrotehničkog tunela Srđ, svi prisutni su obišli i saniranu vodnu komoru unutar tunela. Inače, tu dolazi sva voda s izdvorišta Ombla preko pročistača pitke vode u Komorcu, a sam obilazak organiziran je prije distribucije po užem području Dubrovnika. Uistinu težak i zahtjevan projekt. Razlog zašto smo se danas ovdje skupili je činjenica da se nalazimo u jednom prostoru gdje zapravo cijela pročišćena voda grada dolazi u jednoj od komora u kojoj ćemo moći biti danas i nikad više, jer ovdje u ovom prostoru se nalazi, kao što sam prethodno rekao, čista, pitka, pročišćena voda iz pročistača u Komolcu. Predsjednik uprave vodovoda Lukša Matušić kazao je kako je ovo logičan slijed za izgradnje pročistača pitke vode u Komolcu. To je zacjevljenje, dakle, hidrotehničkog tunela ispod Srđa. Radi se o tunelu dužine 3 km, nekakve širine 1,70 do 2,20, isto tako i otprilike slične visine. Dakle, radi se o jednom izuzetno skučenom prostoru gdje ne možete s velikim brojem ljudi niti sa nekom velikom mehanizacijom izvoditi radove izuzev ove vodne komore. Dakle, mi očekujemo, negdje smo do, ajmo reći, jeseni ove godine, u potpunosti planiramo završiti ove radove koji su vrijedni 2,6 milijuna eura. Član uprave vodovoda Vicko Begović istaknuo je kako se radi o komori dugoj 85 metara, a širina i visina iznose po 6 metara. To je samo jedna komora, isto ovakva komora je sa druge strane
i puštanjem ove komore u funkciju hvatamo se posla na drugoj komori i sanaciji na isti način kako smo ju sanirali. Iza toga u ovom zimskom periodu kad završimo taj dio sanacija komora nastavljamo sa radovima u tunelu i praktički do jeseni planiramo završiti ovu investiciju koja je vrijedna 2,6 miliona eura. Inače, projekt zacjevljenja tunela Srđ jedan je dio aglomeracije. Zanimljivo je i kako je zadnje veće ulaganje na ovoj lokaciji ispod Srđa bilo prije više od 60 godina, a naglašeno je i kako će današnja moderna oprema biti u skladu s novim smjernicama o razini mutnoće koje EU tek treba usvojiti. I malo ležernijih tema za kraj tjednika. Započeo je gastro mjesec na odjelu za ekonomiju i poslovnu ekonomiju sveučilišta u Dubrovniku. Riječ je o nizu radionica na kojima će studenti hotelijerstva, restoraterstva i gastronomije dobiti dodatne prilike za praktičan rad i usvajanje novih tehnika od brojnih stručnjaka. Naše kamere snimile su prvu radionicu na kojoj je predavačica bila blogerica Janja Benić. Ja imam ovdje pripremljen taj prirodni kvasac, to je saldostater, koji je meni sad već aktivan za rad. Radionicom izrade fokače započeo je gastromjesec na sveučilištu u Dubrovniku. Sad ćemo dodati starter. Ako želite doći malo bliže da vidite kako on izgleda kad se stavlja u vodu. Studenti studija hotelijerstva, restoraterstva i gastronomije imali su priliku svoje znanje nadograditi o načinima izrade kiselog tijesta i aktivnosti prirodnih kvasaca. Pa, ne znam baš o tijestima, toliko i želim malo više naučiti. Evo, naprijed naučili smo zašto je bolje koristiti starter kvasac nego normalni kvasac. I naravno ovo će poboljšati moj rad u kuhinji i sve to, pa drago mi što sam došao. Pa ovisi koje radionice i gdje ja želim ići, naravno što raditi u svome životu. Naprimjer, ako ću za kolače i tako to nešto dalje, neće vam toliko puno pomoći, ali ako ću za pice, tijeste, tako to, naravno da će mi puno pomoći. Ovisi o svakoj radionici i tako to. Željela sam da naučim nešto za Maja, za divlji kvasac, kako se radi brašno i fokačija sa divlji kvasac i ovo je jedan dobar način za da vidimo kako se cijela procedura odvavlja iz nekog iskusnih od nama, a u INA planiram da radim takav starter sa bezglutenskim brašnom. A upravo je studentima sve to pokazala gastroblogerica Janja Benić. Pa evo, sad smo tek krenuli s radom, znači radimo sourdough focaccia, to je focaccia sa prirodnim kvascem. Napravili smo taj prvi zamjest, sad imamo jednu pauzu, kad nam se kvasci malo razvijaju, počela se događati da se počne raditi fermentacija i pokazat ću im u biti sve tehnike izrade tog tijesta. Sve ono što je potrebno da bi na kraju imali kvalitetan proizvod. Benić otkriva koja je tajna dobrog tijesta. Tako je bitno u početku imati taj zdravi, aktivan, snažan prirodni kvasec, to je sourdough starter. Tu sve kreće, jel? To nam je jako bitno da dobro održavamo taj svoj kvasac, da ga hranimo i da imamo dobar taj početni proizvod koji stavljamo u zamjes za tijesto. Onda je naravno bitno da dobro razradimo taj gluten u tom tijestu i kasnije da damo i dobre uvjete za tu fermentaciju kako bi ona bila što kvalitetnija. I kasnije ćemo na kraju naravno i to kušati da se vidi razlika u tom proizvodu. Jel? Osim radionice izrade fokače od 22. do 26. siječnja u studentskom domu održat će se radionice izrade domaćeg kruha, dizanog i vučenog tijesta, izrade biskvita i kremi, te komponiranje tradicionalnih slastica. Radionicu će održati glavni kuhar i bloger Darko Debić, a osim toga će 25. siječnja održati masterklas o izradi sirnice i salenjaka od kiselog tijesta za učenike ugostiteljske škole, osoblje hotelskih lanaca i restorana, studente i građane. Sve ove radionice održavaju se u studentskom domu. I s ovim smo stigli do kraja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratili ste tjednik. Sada slijedi emisija Županijski impuls s kolegicom Danijelom Demarin-Hasanović. Do sljedeće nedjelje. Doviđenja.